izgubljena djeca Petrinje. U prologu ove knjige kažu autentična djeca Petrinje. Jesu li svojim fizičkim nestankom ona prestala djelovati u životu ovog grada ili se doista još uvijek tajanstveno smucaju njegovim zapisima? Da li je moguće da neki od njih, makar i u tolikoj konspiraciji, još uvijek radi na onome što nitko nikada neće dovršiti? Je li to moguće? Ako postoji ikakva šansa da je tome tako, znajte. Strah se uvlači u moje kosti. Baš me prpa. A zašto? Jer se ovako sama, na ovoj staroj pozornici, osjećam žrtvovanom. A u ime čega? Pa valjda u ime budućnosti, koja je ovdje, čak i u ovoj današnjoj Petrinji, pod posebnim utjecajem svih onih koji su joj prethodili. Ah, kad bi se radilo samo o snovima, o bajci, jer ako u svemu ipak čuči istina, onda bih i ja, ovako nemilosrdno izložena, katkad i sama mogla postati to autentično dijete Petrinje. A onda odjednom više neću moći spavati, lutaću ulicama u surog grada, u stopu ću pratiti njegove stanovnike. Katkad ću i gurati, a katkad grabiti za ovratnike, ne bi li ih spriječila da iznova skrenu put stramputice. Dakle, tko su autentična djeca Petrinje? Izgleda da je na to, kao i na svako drugo pitanje, svaki Petrinjac opet ima svoj odgovor. Znate, onako, po petrinjski, svaki od nas navija za svoga favorita, pa ipak znam što nam je slaba točka. Onako, kada se skupimo na hrpu, svi oni od prije i svi mi od sada, jedino što bez iznimke volimo je dobra, stara petrinjska pjesma. Pa puklo, da puklo. Eto, to u nama je prepoznao i naš ogranak Matice Hrvatske, pa se založio da potpomogne objavljivanje novo učinjenih pjesama dvojice autora, koji se i sami rodiše u ovom gradu. Da ne duljim o svemu tome, reći će više gospodin Davor Salopek, predsjednik Matice Hrvatske ogranak Petrinja, koji je sam neslučajno autentično dijete Petrinje. Inače, sin je to onog Petra, znate onog razbarušenog slikara zaljubljenog u zemlju, čiji snažni bariton, ako je po ovoj teoriji, svakog časa može zazvoniti u ovoj dvorani. A onda jao si ga nama. Gospodin Davor Salopek. Suhoparno navodim Zavičaj, to je mjesto rođenja, rodni kraj. A čak se pojavljuje i pejorativna natuknica, Zavičajac. To bi bio onaj koji se bavi vrijednostima i kulturom koje ne prelaze granice njegova Zavičaja. Međutim, u pojmu Zavičaj nalazim puno više sadržaja slučajnog mjesta rođenja. To je prostor kozmičkih, geofizičkih, pejsačkih, međuljudskih duhovnih koordinata koje nas određuju u beskraju postavljena. Prema koja svjesno, a još češće nesvjesno, i sami sebe određuju. Biti prisutan u Zavičaju znači biti u stalnom suodnošenju, odmjeravanju prostornih i vremenskih zavičajnih kvantiteta, pronalaziti sebe u tom mjestu pod suncem, a i pronalaziti razloge koje je potrebno za iskorak iz zavičajnih okvira. Osjećam da je zavičajnost danas puna značenja, posebno u svijetu globalne uravnilovke kultura, ponovit ću da nas zavičaj spašava od beskraja. Zavičaj je mikrokozmos našeg postojanja, dom je embrio domovine. Svjedočimo večeras predstavljanju pjesmarice dvojice Petrinjaca, skladatelja Mladena Čatkarića i pjesnika Hrvoja Grbinca. Kakva sudbina očekuje ove napjeve?
nadahnutu u tvorevinu pjesnika autentične petrinske sadržajnosti sa svim atributima lokalnog kolorita i istodobno proosjećanu tvorbu skladatelja s ugodnom melodikom sondiranom u kolopletu životnih situacija maloga grada. Putevi prihvaćanja neke kulturne tvorevine su nedokučili iz perspektive trenutka nastajanja. Sjetimo se samo melodije Stille Nacht, Tiha noć, koja se iz malog austrijskog provincijskog mjesta proširila planetarno i kroz prostor i kroz vrijeme. Pretpostavljam da mnogi imate u rukama pjesmaricu Petrinjom pjesmu, da je već nastavio, možda se nabaviti. Pa ću mi reći samo nekoliko riječi. Pjesmarica koja sadrži tekstove Hrvoja Bobinca i skladbe Mladena Čakarića dopunjena je crtežima Branka Čačića, koji priliče zahvaćenoj tematici i glazbenom ugođaju. Komponirana u dizajnerskom zahvatu Domagoja Vukovića i urednika Vladimira Čakarića. Melodika je obogaćena značajno glazbenim aranžmanima maestra Bože Potočnika i Marijane Dišić. Glazbeni život u ovom notnom tekstualnom nadahnuću udahnuće na večerašnjoj, budimo malo neskromni, planetarnoj praizvedbi nekoliko petrinjskih glazbenih skupina, neke od njih se i prvi put pojavljuju danas na pozornici, i solista pod vodstvom dirigenata Mate Bučara, Vjekoslava Ljubešić, Mladena Čakarića i Želimira Đenđinovića. Zahvalni smo svima onima koji su imali sluha, ne samo glazbeno, i pružili svoju podršku u realizaciji ovog značajnog projekta Matice Hrvatske u Petrinji. Njihova imena uvijek ovječena su na 101. stranici pjesmanice. Hvala vam. Dobila sam ovdje informaciju da će nam se na ovoj pozornici Pučkog otvorenog učilišta Hrvatski dom obratiti gospođa Nevenka Nekić iz Društva književnika Hrvatske. Evo, izvolite. Poštovani uzvanici, dobra večer svima. Srdačni pozdravi, ne samo u ime moje osobno, nego i u ime Društva hrvatskih književnika, Matice Hrvatske iz Zagreba. Kolega Sučić nije mogao doći, spriječen je, a isto tako i Hrvatske paneuropske unije koja o sličnim pitanjima brine. Ne mogu poreći da me nije uzbudio ovaj trenutak. Nakon dugog vremena, ne smijem ni reći kako dugog, ja stojim ovdje, 59. sam zadnji puta to stavila. I nekako sa jednom silnom radošću, prkosom, pa i tugom, ali koju prevladavamo uvijek nečim dobrim i novim, u čemu je Matica Hrvatska uvijek prednjačila. Od kad je postala do danas, ona je postala uporište u svim tužnim, tragičnim, lijepim, nadajući se i uopće trenucima presudnim za hrvatski narod. Oko nje smo se okupljali i u našoj mladosti, 70. godina. Ona je okupljala i prije toga i kasnije, a vidim i večeras. Petrinja je drevno mjesto, o tome ne želim govoriti. Sjećam se samo drame koju sam preživljavala s Petrincima, s vama, vjerojatno koji tu sjedite, većinom od vas, s onima koji su u Hrastovici, kao moj prijatelj Mato Marčinko, sve izgubili, i to ne jednom, nego više puta u životu, sa Svetim Bartolom koji je bio nestao, mislili su zauvijek, sa Svetim Lovrom koji je bio nestao, mislili su zauvijek, ali ne može se narod samo tako zauvijek izbrisati, sa svim svojim korijenima, sa svim svojim uspomenama i sa dubinom onoga što nas čini dijelom kristijanizirane Europe. Za nju plediram i nadam se da će i večerašnja glazba, a to od srca želim, biti radost i gospodine udijeli svima tu radost i dobar svetan Božić. Bravo.
čime valja započeti. Zamislite, nismo se čak ni popravdali onako kak spada. Naprotiv, odluči smo odmah i u glas. Počnimo s onim što bi moralo razbuditi svakog Petrinjca. Krenimo s onim što bi razveselilo čak i svakog slučajnog namjernika u ovoj dremljivoj zemlji još pospanijeg naroda, koji se već stoljećima, doduše nekad s više, a nekad s manje uspjeha, rasanjivao svojim još od iliraca omiljenim budnicama. Poslušajmo pjesmu Petrinja se budi, napisanu kao budnica, još onih dana kada smo se morali privikavati na naš netom oslobođeni grad. Izvode je pet krasnih djevojaka koje zadnjih godina svojim kristalnim glasovima poput anđela među našim ljudima raspršuju svako neraspoloženje. Vokalni sastav Mladeži Matice Hrvatske, Angelus. Priuštimo im da se podsjete na školu, barem na njenu službenu himnu. Pa poslušajmo himnu Prve osnovne škole u Petrinji u izvođenju dječjeg zbora Prve osnovne škole Petrinja pod ravnanjem dirigenta Mladena Čakarića, a uz klavirsku pratnju naše velike nade, mladog Karla Ivančića. Petrinji grad.
dobili, apsolvirali smo školu i evo, već smo stigli do ljubavi. Da, ovo je za one koji ne znaju. Odmah do naše školske ulice nalazi se Petrinski park. A u parku se nalaze čak dva čarobna kutića, gornji i donji. Ovoga puta pjevat ćemo o onom koji je bliži školi, gornjem. Za mnoge ovdje prisutne duše, to je bio i ostalo čudno mjesto. Za mnoge danas bračne partnere, upravo presudno. Ali ima jedna zanimljivost. U njegovu središtu, kao da ništa ne vidi i ne čuje džentlmenski se kočoperin stari meteorološki stup. Motre ga svega tri minute, kraj kojih stražari u svaku posađeni grm. Iz te čarolije imate čak četiri izlaza i svaki vodi na različitu stranu svijeta. Zlu ne trebalo. I zamislite, naši Petrinci su baš ondje, uza sve te kazaljke, skale, toplomjere, tlakomjere, odabrali mjesto gdje će svojim izabranicama i izabranicima izjavljivati ljubav. Mora se priznati pomalo ziheraški, u najmanju ruku hipohondrski. Ili se, što je najvjerojatnije, ovdje radi o već urođenoj potrebi da se i tako nemjerljivo nešto, kao što je osjećaj, onako po petrinski, isti čas šajlokovski izmjeri. Poslušajmo skladbu Petrinska ljubav u izvođenju dua Marija Lovreković i Karlo Ivančić u pratnji tamburaškog orkestra Visoke učiteljske škole Petrinja, kojega s mnogo veselja uvježbava profesor Mato Bučar. Inače, to vam je sin istoimenog oca, glazbenog zanesenjaka, legendarnog zborovođe, za kojeg se čak i ja mogu kladiti da nije izdržao već se i večeras, baš poput onog ranije imenovanog slikara, spustio među nas samo da osluhne kako zvuči današnja Petrinja. Thank you.
Odšetat ćemo ondje gdje se vraški dela, ali se vraški i zabavlja. Dakle, pripremite se, vežite se, jer letimo k najboljim petrinjskim taburašima, pjevačima i plesačima, pašničkim umjetnicima i koledarskim zanesenjacima. Svakako tvrdim tradicionalistima koji u skladu sa svojom naravi već uz svaku iole izgledniju priliku, bilo čime, a naročito za frkancijom, uporno pokušavaju pobjeći od te svoje teške svakodnevice. Oni vam pjevaju, mi topari zahvali smo glini da imamo razbibrigu zimi. Mi mjesimo i vrtimo blato, čas pečemo, čas hladimo zlato. Dana kada nestane nam kratkog sna, još kad ne poznate slatko. Tamburu si cestovlanac hvata, pažljivo, baš koda je od zlata. Tamburice toparijom zvone, stucka svira, nek se ljudi sklone. Novoj cesti Petrinja će zaći, ples veselje u njoj će si naći. Dakle, poslušajmo tri skladbe, petrinjski tamburaši, petrinjskom lončaru i petrinjsko kolinje. U tamburaški orkestar kompozicije izvode učiteljski pjevački zbor Petrinja i muški komorni zbor Matice Hrvatske. Dvije skladbe će imati svoje dirigente, a jedna pravu dirigenticu. Nisam sigurna da će se pojavljivati ovim redom, ali u nas žena u svemu pa tako i u najavi, žene uvijek imaju prednost. Stoga najavim vam sada ovdje profesoricu Vjekoslavu Ljubešić, koja će biti u dobrom društvu, profesora Mate Bučara i dakako voditelja muškog zbora Želimira Čenđinovića.